Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novi podcast Sport klub televizije. Danas je na dnevnom redu vaterpolo. Vjerujem da znate, Sport klub od idućeg tjedna prenosi Ligu prvaka. Pratit ćemo Dubrovački jug, a dobrodošlicu želim i našim današnjim gostima. To su upravo dva igrača Dubrovačkog juga, ali i dva hrvatska reprezentativca, Luka Lončar i Loren Patović. Dečki, pozdrav, hvala vam na odazivu i dobrodošli u naš podcast. Pozdrav. Dobro večer. Luka, Loren, dobili smo vas baš u pravo vrijeme, ne samo da je Liga prvaka pred vratima, već je sutra na rasporedu i vaterpolski derbi sjevera i juga Hrvatske, derbi sa Zagrebačkom Mladosti. Tko će pobijediti? Tko će? Ajde, možeš ti, Loren, kao mlađi prvi. A možeš. Pa evo, ja se nadam da ćemo mi pobijediti, da ćemo pobijediti taj prvi derbi. Iako je ova utakmica s njima možda najnebitnija ove sezone, iako može na kraju značiti da odluči domaćina u toj finalnoj seriji, ali opet što se tiče vodova, sve se to da nadoknadi, tako da mislim da je možda ova utakmica najnebitnija, ali svakako se ne očekujem našu pobjedu i nadam se da ćemo u pozitivnom nekom tonu ući u finalni turnir Lige prvaka. Luka, tebi je to derbi, odnosno utakmica protiv bivšeg kluba, znači li ona za tebe nešto posebno ili ti je kao i svaka druga? Pa znači mi posebno, ali ne zato što igram protiv bivšeg kluba, nego zato što igram protiv najboljeg kluba u Hrvatskoj u konkurenciji uz nas, tako da sigurno da se drugačije pripremamo, puno ozbiljnije nego za ostale protivnike i to su veliki rivali već godinama naši. Tako da, ali tih nema više, tih nekakvih, ono, to možda prije kad sam igrao sam malo bio nervozniji, ali sad više nemam tih problema, tako da, sve u najboljem redu što se toga tiče. Mene zanima, evo, Luka, ti kažeš da se pripremaš kao i za svaki drugi susret, iako ti znači nešto posebno. Evo, Loren, kako se trener Vjeko Kobeščak priprema, razlikuju li se trenizi u tjednu oči tog susreta i kako od onih ostalih? Oboje ste igrali već nekoliko puta sa Mladošću, to su uvijek znaju biti zanimljivi susreti. Mladost je protiv Egera igrala u nedjelju, vi ste isto igrali prije par dana. Ima li Vjeko Kobeščak neke posebne metode u oči Mladosti? Pa nema nekih posebnih metoda, osim što se dava veći značaj na taktiku i prolazimo stvarno sve te taktičke neke njegove zamisli. Naravno, gledamo protivnika više, jer takve protivnike treba analizirati, jer i oni imaju svoje kvalitete koje mi želimo pokriti, i oni naše, tako da osim neke veće taktičke pripreme nema, mislim, psihički se mi sami općenito drugačije pripremamo, jer je to svakako najteža utakmica nam u ovom prvom dijelu. Nismo nikoga, mislim, po 8-9 razlike dobili, osim Jadrana Splitskog, tako da svakako da se moramo maksimalno ozbiljno i mi sami pripremi, a što se tiče Vijeka, radimo dosta više na taktici nego inače. Luka, kakva je epidemiološka situacija u klubu? Koliko je korona utjecala na samo funkcioniranje Juga kao sportskog društva? Razlikuju li se po ičemu trenizi? Imate li u ovom trenutku zaraženih i je li ih uopće bilo kroz cijelo ovo razdoblje u 2020. Pa evo, u ovom trenutku nemamo za sad zaraženih, ali sutra imamo testiranje baš prije te utakmice iz tog razloga što idemo na put u Italiju na LEN Ligu prvaka. Tamo moramo biti svi negativni, ne možemo inače nastupati, tako da u ovom trenutku nema niko simptoma i za sad je situacija dobra, ali mislim da je to bilo krajem 10. mjeseca da se dosta igrača zarazilo i u našem klubu i u Mladosti Jadranu na okupljanju reprezentacije. Tu se prekinula su se natjecanja na nekih mjesec dana, tako da utjecalo jako puno, jer tu se plan i program promijenio i raspored, trebao se igrati i Final Four Kupa u ovom dijelu natjecanja, međutim prebačeno i za nove godine. Igramo krajem prvog mjeseca, mislim da je 23. prvi finale. Tako da promijenilo je puno to sliku i mijenja se iz dana u dan i sve je moguće, tako da ako sutra neko na testiranju bude pozitivan, njega se odmah miče iz momčadi i nastupamo u sastavu u kojem će biti svi zdravi. Eto. Tako da ja se nadam da će svi biti zdravi, da ćemo biti kompletni. Da, bilo bi stvarno šteta da
zbog jedne takve situacije ostanete bez nastupa u toj Ligi prvaka. Loren, kako je svaki dan trenirati po dva puta u doba ove pandemije? Imate li nakon treninga negdje popiti kavu? Nedostaje li onaj neki dodatni, pa nazovimo ga društveni segment koji je prisutan u ona normalna vremena, iako ovu pandemiju već svi nazivamo nekim novim normalnim? Pa sigurno da nedostaje, ali nedostaje svima, to je sigurno svim ljudima općenito, ali ta dva treninga nam dođu ko jedina obaveza, tako da čak i dobro nam dođu ovo vrijeme što stvarno nemamo sa strane od baze na nekih drugih zanimacija, ali navikli smo na taj režim, tako da inače nemamo mi puno nekog slobodnog vremena za neko šetanje, ispijanje kava, tako da navikli smo na ovaj strogi režim, dva put dnevno trening, pa nije nam ništa čudno. Ove sezone struktura Lige prvaka je izmijenjena, naravno i to je uvjetovano tom pandemijom koronavirusa. Nažalost, Hrvatska će imati samo jednog predstavnika, igrali su onu preliminarnu fazu i Jadran i Mladost. Mladost je na kraju došla do finalne utakmice, izgubila od talijanske Ortigije. Luka, kakav je tvoj komentar na taj novi sistem? Sviđa ti se, ne sviđa, koje su prednosti, a koje mane? Pa, prošle godine smo imali sva tri predstavnika u Ligi prvaka, tako da mi je bilo draže to, sigurno. Bilo je dvije skupine po osam ekipa, a sad su dvije skupine po šest. I baš šteta da Mladost nije uspjela pobijediti u toj finalnoj utakmici, ući plasirati se u Ligu prvaka, sigurno bi im dobro došlo. Ušli bi u našu skupinu i dobro došao je svaki hrvatski klub da predstavlja hrvatski vaterpolo u Ligi prvaka. A što se tiče novog formata, mislim da je on uvjetovan ovom situacijom, jer prvo se trebalo igrati tri utakmice sad u pet dana, znači sa danom odmora, a sad su i to čak promijenili, igramo tri utakmice iz dana u dan, od ponedjeljka do srijede, znači svaki dan je nastup, to je isto izuzetno naporno. I nije nešto na što smo mi navikli. Mi smo se navikli pripremati svaka dva, tri tjedna za tu jednu pravu utakmicu i bit će teško. Sigurno da mi je draže taj način i naviknuo sam na taj način, ali šta je tu je i mi ćemo dati od sebe da se plasiramo na završni turnir. Osjetite li vas dvojica kao vaterpolisti neke posljedice ove korone? Kad je bio onaj prvi lockdown, kako ste trenirali? Jeste li osjetili možda neki pad u formi? Protežu li se te posljedice možda i na danas? Evo, Loren, možeš ti prvi. Pa nismo trenirali onih mjesec dana prvih kad je krenuo taj lockdown. I svima nam je bilo čudno, čak i nismo znali hoće li se to uopće nastaviti, tako da nismo imali iskreno ni za što ni trenirati, jer ništa se nije u tom trenutku znalo, ali doma smo odrađivali neke suhe treninge, a što se tiče bazena, mislim da smo blizu dva mjeseca imali pauzu, pa smo se polako krenuli priprema, ali mislim da je naša sreća što smo uspjeli odigrati regionalnu ligu i prvenstvo Hrvatske prošle godine. Tako da mislim da smo jedan od rijetkih sportova koji je uspio dovršiti na jedan način sezonu. A što se tiče tih treninga, mislim odrađivali smo preko Zuma svijekom nešto, slao nam je neke treninge, tu smo uspjeli odraditi nešto, ali naravno da to nema veze sa treninzima u vodi, da je to skroz druga priča, tako da, ali mislim da se više te posljedice stvarno ne osjete, mislim da smo ušli onaj stari režim i nadam se da će se i ova sezona odigra po planu. Pa Luka, pretpostavljam da je tvoj odgovor onda sličan kao i Loreno. Pa ja sam malo stari, ja još osjećam posljedice. Zato tebe i posebno pitam. Ne, šalim se. Pa prvih sigurno 2-3 tjedna je bilo teže dok smo ulazili u taj neki sistem, to u četvrtom mjesecu. Stvarno je bilo ono malo naporno skočiti u bazen, bilo čudan osjećaj, ali nakon nekih mjesec dana smo ušli u formu i od tad smo stvarno u režimu i mislim da smo dobro odradili. Nije niko došao sa ozljedama kasnije, to je bilo najbitnije i hvala Bogu, zdravi smo svi. Skupina u kojoj ste smješteni nije jednostavna, tu su Olympiakos, Proreco, Marseille. Loren, evo, kako vrhuška kluba, uprava, trener, kako gledaju na tu skupinu, što se očekuje, je li pred vas postavljen neki minimalni cilj koji se mora ostvariti? Jug je ipak
po nekim statistikama, ako je to još točno četvrti najuspješniji klub u Europi, pa je pretpostavka da je ta letvica ipak jako visoko. Kako u klubu gledaju na skupinu i na ovu sezonu Lige prvaka? Pa nama je cilj najvažniji da se mi plasiramo na Final 8, taj završni turnir, da budemo među prve četiri ekipe u našoj skupini, što sigurno neće biti jednostavno, ali mislim da imamo kvalitetu. Iako stvarno ta plasman u toj skupini, biti prvi ili drugi ili treći, stvarno se možda do zadnje kola opet neće se znati na koga ćemo ići iz druge skupine. Mislim da smo prije dvije godine bili prvi u skupini, pa smo išli na Ferencvaroš koji je bio četvrti i na kraju su oni osvojili Ligu prvaka, tako da što se tiče tog dijela u skupini, mislim da je najvažnije otići na taj finalni turnir, a tamo na jednu utakmicu stvarno se pokazalo u zadnje dvije, tri godine da svak svakoga može pobijediti. Da, je li vaterpolo, mnogi kažu, vaterpolo nema u svijetu, nije toliko konkurentan kao neki drugi, možda neću reći atraktivni, ali sportovi koji su možda podložni nekim komercijalnim financijskim blagodatima. Je li vaterpolo, nedostaje li mu prave konkurencije, kažu mnogi da se igra samo na Balkanu i još nekim zemljama u svijetu. Luka, kako ti na to gledaš? Pa ja se ne bi potpunosti složio, mislim da ta teza vrijedi skoro za svaki sport u principu. Nekakvi trendovi u rukometu su da su Francuska i Danska u zadnjih 10 godina isključivo u vrhu, a onda tu ko se još priključi. To se može generalizirati, u košarci su Amerikanci uvijek najbolji. Jednostavno, vaterpolo nije toliko atraktivan široj publici jer oni ne razumiju baš naša pravila, koja ja mislim da su sa novim pravilima sad prije godinu dana koja su postavljena približili široj publici, jer prije je bilo ono, čovjeka udariš dok on drži loptu ispred gola po ruci, to ništa se ne sudi, kako sad to, tamo se pjeni, sudi se nekako isključenje, bez veze, ljudima nije jasno i to je malo ih odbija od vaterpola, ali što se tiče da nema konkurencije, to je sigurno da neke zemlje tradicijski su u vrhu i one će uvijek biti u vrhu i naravno tu će se još priključiti neki koji će dobro raditi tijekom godina i planirati, ona će se moći priključiti. Spomenuo si sad baš ta nova pravila koja su uvedena prije godinu dana. Možeš li ih za one koji ne znaju, evo nisam ni ja siguran da sve znam, nabrojati što se točno promijenilo i kako je to utjecalo na igru? Pa ta najveća novost je to kad igrač sam ispred gola i drži loptu u ruci, nikoga ne smije dirati. Znači ako ga neko dira, to je peterac po novome. Znači kazneni udarac koji se puca s 5 metara. Prije je bio šut iz faula slobodan. Na prvu se smjelo pucat samo, a sad se može izvesti lopta sam sebi i možeš mahati, napadat gol i pucat izvan 6 metara. Znači ako neko napravi faul izvan 6 metara, možeš ići na gol iz prve pucat ili si sam izvesti i krenut prema golu. Ne, prije je bila problem jer neki igrač dobije isključenje u kretnji i ide sam prema golu, mora vraćat u obranu da bi ovaj njemu izveo. Sad on može sam sebi izvesti i krenut na gol. Na taj način se ubrzala igra, recimo, ajmo reći. Uvedene su izmjene sa strane koji igrači prije nisu imali mogućnost. Znači do centra se smije promijeniti igra, nešto slično kao u rukometu, ajmo reći. Tako da i tu se dobilo na jednoj brzini, to su ajmo reći tri najznačajnije promjene i u svakom slučaju su malo više zaštitili poziciju centra po nekakvom kriteriju, to ajmo sad reći. I sad se više igra zona, tako da je malo lakše ipak pratiti široj publici napad i obranu. Malo je jasnije, ajmo reći. Lorena, evo tvoje mišljenje i sam Luka je rekao da publici vaterpolo možda nije dovoljno atraktivan. Je li taj sport možda malo, ne podcjenjujući ga naravno nimalo, je li možda malo staromodan, trebaju li se neka pravila možda promijeniti, skratiti vrijeme četvrtine, možda smanjiti vaterpolsku loptu, možda izmijeniti suđenje, iako što se uopće po suđenju može napraviti, to je pitanje za obojicu koje ovako gledateljima izgleda dosta netransparentno, tu se većina stvari koje se sudi događa ispod površine vode, pa je jako teško gledatelju shvatiti što je sudac vidio, vjerojatno i sucima teško suditi utakmicu, imate li kakvu ideju, evo Loren možeš ti prvi. Pa ne znam, stvarno slažem se da je sucima stvarno jako teško jer oni doslovno moraju vidjeti dio koji mi radimo ispod vode da bi sudili sve kako se stvarno događa, što je stvarno teško. I mislim da
ne znam iskreno što se može napraviti s te sudačke strane neke da se naš sport poboljša. Iskreno mislim da najviše mi tu zaostajemo s nekim popratnim sadržajem, nekim marketingom dodatnim, da se to sve digne na jednu veću razinu, jer mi smo tek prije godinu dana počeli imati neke streamove naših utakmica, neke takve stvari. Mislim da se i tu ide polako naprijed, ali da je to dosta sporije u odnosu na ostale sportove. Stvarno mislim što se tiče suđenja, mijenjanja pravila, mislim da se u našem sportu najviše pravila mijenjala u zadnjih nekoliko godina, tako da ne znam koliko se tu dobija s te strane. Iskreno mislim da je tu s te neke marketinške strane, ti neki popratni sadržaj, da se nešto događa i na tribini i nekakva nagradna igra, ne znam točno ni ja što bi sad se sve moglo, ali mislim da ima stvari na kojih bi se moglo raditi izvan bazena, ali da dovedu ljude na te utakmice. Evo, Luka, ti si nešto duže u vaterpolu. Koliko je vaterpolo, od kad se ti njime baviš kroz svoju karijeru, napredovao, kako bi to ocijenio, koje su stvari otišle na bolje, ima li nekih stvari koje su možda otišle na gore? A evo, iskreno mislim da se slažem s Lorenom, najviše taj nekakav marketing i ta problem je te organizacije LEN i FINA, oni su dosta zatvoreni. LEN je europska organizacija, a FINA je svjetska organizacija plivanja i vaterpola. I to je njihov najveći problem, oni imaju slabu komunikaciju i s trenerima, i sa klubovima, i sa igračima, nemaju neke dogovore, mislim, to su nekakve gluposti gdje bi mogli mi ići naprijed nakon jednog kola Lige prvaka da se objavi nekakva najbolja momčad, pet najboljih golova i takve, mi to nemamo, a to svi drugi sportovi imaju, i košarka, i rukomet, i jednostavno s tim nekim stvarima bi sigurno približili ljude. Danas ljudi više manje gledaju cijelu utakmicu ko utakmicu, radije će pogledat neke highlights, znamo po sebi i u košarci, I u NFL-u i ne znam, bilo koji sport koji neko prati, ja trenutno recimo pratim NFL, radije ponekad pogledam highlights nego cijelu utakmicu koja traje 3 sata. Pa u tom nekom pogledu nam fali, zaostajemo i konstantno mi zaostajemo par godina za ostalim sportovima. I to je od kad sam ja krenuo. Mi uvijek idemo prema napred, ali to je, po meni su to premali koraci u odnosu na ostale sportove koji puno brže evoluiraju u tom nekom o pogledu svih gledatelja i pratitelja. Koji... Zaostali vaterpolo možda u zadnjih 10-20 godina kako se ta tehnologija razvila i znamo svi, teže nam je zadržati pažnju na jednom događaju duže vremena nego prije. Naravno, zašto bih gledao cijelu utakmicu koja me zanima kad znam da ću za 10 minuta nakon što završim moći vidjeti sve golove, highlighte. Je li to, kao što kažeš, drugi sportovi su po tom pitanju napredovali, vaterpolo nije? Je li vaterpolo možda malo više čak zaostao tih zadnjih 10-15 godina? Je li mu to naštetilo? Sigurno mu je naštetilo jer se nije adaptirao na nove tehnologije i kao što je Lore rekao, mislim, svi su počeli sa streamom odmah. Istog trenutka čim je počeo brži biti internet, a mi smo tek prije 2-3 godine, možda tu negdje, možda 2 godine počeli sa streamom. Da svaku utakmicu može neko pratiti, tako da po meni tu puno zaostaje. Luka, evo još jedno pitanje za tebe, tiče se tvoje osobne karijere. Spominjao sam vašu skupinu, spomenuo sam Marseille. Vi ste s Jugom ove godine potpisali novi ugovor i to stvarno jedan četverogodišnji ugovor, dosta dugo vas još veže uz Dubrovčane. Unosan ugovor, evo, te detalje ne znam, o tome nećemo u podcastu. Vi ste također bili... središnja točka interesa upravo Marseja. Kako se cijela ta priča odvila? Jesu li ti upiti bili ozbiljni? Je li vas ta ponuda imalo primamljivala i kako ste donijeli odluku da ostajete u Jugu? Pa iskreno, bio sam vrlo blizu odlaska u Marsej. 50-50 je bilo u jednom trenutku i na kraju je odlučilo nekakav Jug kao ambicija Juga, veličina kluba i obiteljski život na koji sam navikao u Dubrovniku, a Marseille mogu reći stvarno da su bili u tom trenutku maksimalno korektni sa ponudom, ali eto, kažem opet, oni su Francuzi, ima tu nekih manjkavosti i jednostavno Jug me više pridobio sa nekakvom željom za natjecanje i Jug uvijek želi biti među u vrhu, a oni su sad, dajmo reći, neki novi projekti, stvarno imaju dobru momčad i opasni su, ali eto, za mene u ovom trenutku mislim da je bila bolja odluka ostati u Jug. Čitao sam u jednom intervjuu prije par godina da si u svojim mlađim danima
bio jako zainteresiran za puno sportova, nogomet, košarka, pa da si bio na nekoj prekretnici, hoćeš u rukomet, hoćeš u vaterpolo, na kraju si završio u vaterpolu. Jesi li svaki od tih sportova trenirao i što je u toj prekretnici na kraju prevagnulo da završiš u bazenu, a ne u rukometnoj dvorani? A trenirao sam nogomet i košarku, ali bolje da nisam. Zašto? Pa nisi toliko loš bio, valjda. A nije, šalim se. Probao sam malo, ali čim nisam vidio da sam tu među boljima, nekako izgubi, kao dijete izgubiš interes. A za vaterpolo bio sam to, počeli počet s rukometom ili vaterpolom i onda me mama nagovorila u vaterpolu da je to ljepši sport, da nema tuče, da onda... E, da je samo mama znala. E, a mama ono pogledala tri puta na televiziji, to lijepo izgleda, plavo. I tako sam krenuo na vaterpolo i jednostavno sam ostao, jer kažem, osjetio sam da bi mogao se natjecat na jednoj višoj razini, bio sam među bitnim igračima u tom mlađem uzrastu i stvarno mi se svidio kao sport i eto me danas još uvijek tu sam. Dobro, sad već stvarno možemo reći da sigurno nisi pogriješio. Loren, tvoja karijera još uvijek, pa možemo reći, prilično mlada karijera, nekako cijelo vrijeme pod povećalom zbog oca. Otac Elvis jedan je od legendi Juga. Što vas je naučio tijekom vašeg razvoja, koji su najbolji savjeti koji vam je dao? Pa nema tu, ne. Nema tu neki... u Australiju. Nema tu nekih posebnih savjeta da mi on dao, da sam ja od toga nešto profitirao, da sam zbog toga postao igrač. Mislim da je kao i u svakom sportu stvarno rad najbitniji. Mislim da sam prošao stvarno vrhunske trenere u Jugu u tim mlađim kategorijama i mislim da mi je to stvarno dosta značilo i što se tiče igračkog dijela, što se tiče neke taktičke pripremljenosti za taj seniorski vaterpolo, koji je stvarno velika razlika prijeći iz juniora u seniore u vaterpolu i dosta tu tih talenata koji stvarno izgledaju dobro u mlađim kategorijama, ispadnu iz tog ritma jer ne mogu pohvata sve zahtjeve, tako da... To je ostalom problem u mnogim sportovima. Što bi ti rekao, zašto je to tako? Zašto je taj prelazak toliko težak? Pa ne znam, iskreno, po mom mišljenju tu je naravno da fizika igra veliku ulogu kada ti pređeš iz juniora u seniorski tim, ali mislim da pritisak tu najviše odradi svoju ulogu u tim. Kada neko dođe u seniore, kada se nešto zahtijeva od tebe više nego u juniorima i ti nekim mlađim kategorijama gdje si ti uvijek sa strane, možeš se sakriti za nekoga u seniorima, ti ko mlađi igraš, ti moraš odmah pokazati da tu mjesta ima za tebe. Nema tu puno vremena za čekanje, sve se te generacije vrte, dolazi neko drugi, tako da mislim da je najteža stvar mlađim generacijama sve te zahtjeve trenerske i seniorskog vaterpola uspjeti prihvatiti i uspije doći na tu razinu koju zahtjeva vaterpola, koja stvarno nije lagana. Nastavio bih na ovo prethodno pitanje, s obzirom na to da ti je otac ipak veliki Elvis, stvara li to tebi osobno određeni dodatni pritisak? Osjećaš li na neki način breme tog nasljeđa koje je Elvis ostavio? Pa više ne, mislim da bila je neka vrsta pritiska kad sam to počinjao tek igrati i kada se trebalo dokazati da ima mjesta za mene u seniorskom timu i sigurno da onda te svako gleda, čim uđeš u seniorski tim, svako te gleda kroz prizmu oca, kao on je tu zbog oca, on je tu jer mu je tata bio kapetan i takve stvari, ali mislim da je najvažnije ti prvi godinu, dvije se pokazati da ti imaš mjesto u toj u ekipi seniorskoj i mislim da stvarno sada taj pritisak više ne osjećam i mislim da nemam trenutno nikakvu težinu toga što mi je otac igrao za Jug. Jesi li imao nekih neugodnih iskustva s time i po pitanju Juga, ali i po pitanju toga kad si dobio poziv u reprezentaciju i sad njemu je tata Elvis Fatović, on je zato i zato znamo, recimo u nogometu slučaj Nike Krančara i tako dalje i tako dalje. Jesi li ti možda nešto slično doživio? Pa nisam osobno imao da je meni neko nešto direktno rekao, ali sigurno da je bilo takvih ljudi.
sigurno da i konkurencija i moja generacija da su mislili da mogu postići više nego ja i da sam ja tu zbog nekih drugih stvari, ali opet na kraju se gleda samo rezultat i mislim stvarno osobno nisam imao da mi govorim da mi je neko nešto radio i rekao, ali sigurno da ima takvih stvari. Susreli ste se u svjetskoj ligi sa Hrvatskom, je li to bilo prošle ili pretprošle godine, ti si prije podcasta mi rekao da je bilo prošle, ja sam negdje krivo valjda pročitao, baš protiv Australije, igrao si protiv oca kao izbornika, kako je to osjećaj pobudilo, je li ta utakmica bila imalo drukčija od onih ostalih za tebe? Pa nije iskreno, mislim mi smo tu utakmicu lagano pobjedili, tako da nije bilo ni nekog velikog pritiska tijekom utakmica, ali nije mi to jesti, otac je na drugoj strani, igraš protiv njega, ali opet... Nema popuštanja. Nema popuštanja, on je trener, ne igra, tako da to sa strane stvarno se minimalno pokušavam, a baziram na to i uvijek pokušavam da prinjete ekipu za pobjedu. Dobro. Luka, vi polako ulazite, kad gledamo sa sportskog aspekta, bez ikakve uvrede, u neke veteranske godine. Ali evo, kažem, potpisan je novi ugovor na 4 godine. Kaže Loren da je unosan, dobro, vjerovat ćemo njemu. Ako vas zdravlje posluži, do kad planirate biti u bazenu, odnosno baviti se vaterpolom? Dok će me plaća. Dobar odgovor. Šalim se, a stvarno dokle god ću moć, dok ću biti zdrav i dok ću se osjećati dobro u vodi, dok ću osjećati da mogu doprinijeti momčadi na bilo koji način, mislim igrati, jer stvarno mislim da je to najljepši dio ovoga života mog, sigurno će biti, jer nemam nekakvih briga u smislu gledam samo sebe kako doprinijeti momčadi i kad postaješ, imam neke ambicije možda postati trener nakon karijere, a gledam te trenere, oni moraju razmišljati o 14 ljudi, kako se ko usto, šta je jeo, kako se osjeća. Mi opet imamo neke svoje zadatke, odradimo to svaki dan i nakon toga imamo i dosta slobodnog vremena. Ponekad i nemamo zbog putovanja, ali opet zbog tih putovanja vidiš puno svijeta sam vidio, tako da stvarno je lijep način života i održavaš zdravlje. Tako da, eto, kažem, pokušat ću što više. Sigurno da nakon te 4 neću više potpisivati tako duge ugovore, imat ću 37. Nemoj govoriti još. Ali, još 4 ću igrati sigurno, a sad dalje vidit ćemo. Nadam se da ću ostati zdrav, da ću moći još. A vidio sam jedan intervju prije 2 ili 3 godine se ga dali. I tamo ste rekli još 8 ili 9 godina, pa to bi sad bilo do 40 i neko je, jel to još stoji? Pa to je neki plan do 40. minimalno, ali vidit ćemo, valjda ću izdržati. Dobro, jako ambiciozno, ali zašto ne, evo. Ajmo malo o jugu. Jug je nekad u pravilu kao klub imao na svojim utakmicama pun gruž. Zašto se to izgubilo? Ne uvjetovano pandemijom korone, već puno prije se to dogodilo. Jesu li Dubrovčani izgubili onu fanatičnu ljubav prema vaterpolu i prema jugu koji ih je nekad krasila? Loren, što misliš da se dogodilo? Pa iskreno ne mislim da su Dubrovčani izgubili tu neku fanatičnost što se tiče vaterpola, ali sigurno da im je u jednu ruku da su se i zasitili svih tih uspjeha i od nas se ovdje stvarno očekuje i prije se očekivalo i uvijek će se, ja mislim da će uvijek tako biti. Očekuju znači kad gubiš nije dobro, kad previše pobjeđuješ onda si dosadan, jel da? Tako nekako, ali opet očekuju se uvijek najveći rezultati i sad nije ništa novo kad Jug osvoji prvenstvo Hrvatske, neko uopće to je postalo skroz normalno, tako da ljudi kad dođu na utakmicu uvijek očekuju našu pobjedu, ali mislim da se pokazalo i kad smo mi osvojili svjetsko prvenstvo i kad smo osvojili Ligu prvaka, stvarno nas je dočekao velik broj ljudi i što se tiče toga mislim da ljudi stvarno nas i cijene i da vole sport, ali jednostavno su se možda zasitili tih naših uspjeha, ali ne vjerujem da ne prate sport pa da ih uopće ne zanima, ali mislim, nadam se da će se vratiti ako nije realno više da bude 5000 ljudi na tribinama kao što je bilo od 2001. kad je Jug osvojio Ligu prvaka na Final Fouru u Dubrovniku, ali
zna se stvarno lijepo popuniti baze na našim bitnim utakmicama i na prvenstvu Hrvatske kad smo igrali s Mladosti, stvarno je bilo dobro popunjeno, tako da mislim da je problem svugdje. Mi dođemo i u Zagreb i u Split, tamo nema puno ljudi. Naš je bazen daleko najveći, možda da mi imamo neki manji kapacitet tribina, mislim da bi to izgledalo dosta popunjenije, ali mislim stvarno da nije izgubljena ta ljubav prema vaterpolu Dubrovniku i mislim da će to ostati uvijek. Što mislite, da li pratite ostale sportove? Luka, osim vaterpola, spomenuo si NFL, neke možda neka domaća prvenstva, košarka, nogomet, kako s tim stojite? A pratim domaće stvari, od domaćih stvari pratim završnice većinom prvenstava. Nogomet, evo Dinamo već dominira godinama, to je Rijeka uspjela malo se miješati, ali... Sad možda i Osijek, sad će možda i Osijek nešto napraviti. Što se tiče košarke, isto završnicu, a od ostalih sportova, kažem, NFL i NBA najviše pratim, tako da to me najviše zanima. I moram pohvaliti vaše komentatore, Ivana i Hrvoja, stvarno su odlični. Kad sam počeo, baš su lijepo objašnjavali predno 5 godina i pravila i sve, stvarno sam brzo uhvatio. I sad više nema nazad, jel da? Da, sad više nema nazad. Sad sam malo za Mene zanima što mislite, postavio sam ovo pitanje, zanimalo me da li pratite nogomet. Lukša Jakobušić je napravio velike stvari s Jugom, bio je niz godina i predsjednik i dopredsjednik, ima veliko iskustvo u sportu. Može li on pokrenuti Hajduk koji već dugi niz godina, barem rezultatima na terenu, ne opravdava taj renome koji kao klub definitivno posjeduje? Što može Luka učiniti? A što se tiče Lukše, mislim da je on tu kad je bio, velika razlika između Hajduka i Juga je što su u Jugu tu ljudi jedinstveni. Oni imaju različita mišljenja, govorimo o upravi kluba, možda unutar tih 4 zida, ali kad nešto odluče, oni svi zajedno idu prema tome. I on je tu imao jednu veliku potporu njih, svih, i bilo mu je te njegove ideje lakše ovoga ostvariti. A što se tiče Hajduka, meni se čini da su oni razjedinjeni na sve moguće načine, od najnižeg tamo zaposlenika do prvog igrača već godinama, i to je veliki, to je njemu po meni najveći problem, da li će ih uspjeti sve ujediniti da i osvojiti svojim nekim idejama da ga prate. Ako u tome uspije, mislim da će onda i uspjeh Hajduka biti zagarantiran. Znači, naravno i o pritisku javnosti, pardon, i navijači tu, koliko će on vremena tu dobiti da to napravi. Da. Loren, što ti kažeš, jesi navijač Hajduka ili možda nekog drugog kluba u Hrvatskoj? Pa iskreno ne pratim toliko. Pratim hrvatski nogomet, više rezultate iskreno nego što gledam, ali mislim da, nadam se da će Lukša biti jednako uspješan kao što je bio u Jugu. Stvarno nisam kompetentan da sad pričam što treba napraviti, ko što Luka ispada da sve zna, ali nema veze, nadam se da je on u pravu i želim Lukši puno uspjeha. Za obojicu pitanje, koji je najbolji igrač Juga kojeg ste ikad gledali? Evo, Loren, ti prvi. Sad bi rekao tatu, ali ne smiješ, jel da? Ne bi sigurno. Sandro Sukno, sigurno. Dobro. Luka? Teško je to reći, ali ja bih rekao, evo, Milus Modlak bi apostrofirao. Možda nije bio najbolji, ali je bio najutjecajniji. Sigurno je on svojim leđima pokrenuo, recimo, klub u ovom smjeru i stvarno je zaslužan za to gdje je klub danas. Uvelike. Vas mogu i pitati, Luka, već ste dugo u vaterpolu, neki omiljeni suigrač, pa nakon toga i omiljeni trener, ako možeš izdvojiti neko ime. A omiljeni trener je bespredmetno priča kad je vijeko, već jedna 7-8 godina. Tu sam se zakopao još 4 s njim, tako da ne mogu reći nikog drugog. Iako... Doće kazna na treningu, a... Ne, šalim se. Ma ne znam, nemam omiljene, od svakog sam nešto naučio trenera i stvarno sam svakome zahvalan, i to je teško je imati omiljenog trenera, a
svako ti nešto ti smeta kod nekog i tako, ali svaki je bio dobar i profesionalan i puno sam naučio od njega. Što kod Rijeke, igrač... što kod Rijeke smeta? Nemoj to javno. Šalim se, ne moraš na to odgovoriti. Da, evo, ne smijem javno, ali ima neki stvari, ali dobro, nema veze. Ovoga, što se tiče neomiljenih suigrača, imam ih u svakoj ekipi, ne, teško mi je izdvojiti jednog. Prije su to bili, ne znam, Buljubašić, u mladosti, nakon mladosti sam u Breši imao Eleza sa sobom, isto jednog Hrvata iz Splita, stvarno mi je puno pomogao. Pa sam se vratio u mladost, onda sam se sprijateljio opet sa Vukićevićem koji je malo mlađi od mene, sad sam s Lorenom super i Popadićem i Garciom, tako da ima, uvijek ima, ajmo reći, malo dražih suigrača, ali eto, sva, kako ide karijera, tako nađeš neke nove prijatelje i to je stvarno lijepo. Da. Dobro, dečki, lagano već nekako gledamo i prema Tokiju, Hrvatska u kvalifikacijama igra Njemačkom, Rusijom, Rumunjskom, Nizozemskom i Francuskom, ako se ne varam, neki stav sportske javnosti je da bi se trebalo izboriti plasman u najbolje tri reprezentacije. Loren, što ti očekuješ, kakve su nade i očekivanja za Tokio? Pa, mislim da je i naš stav i stav javnosti da se mi stvarno moramo plasirati tamo i nama je neki žal bio što se nismo već uspjeli plasirati, jer već smo imali smo šansu i u tom Guangzhou na svjetskom prvenstvu ulaskom u finale bi osigurali tu vizu za Tokio i na europskom smo trebali osvojiti, ali opet okrenuli smo se tom turniru koji se trebao igrati prošle, odnosno ove godine, i mi smo se spremali za njega do doslovno dva dana prije puta dok nije došla ta pandemija. Da. Ali evo, nadamo se da će se to odigrati, olimpijada i taj turnir i u drugom mjesecu da se mi tamo kvalificiramo, i stvarno mislim da tamo možemo biti jedni od favorita za zlato, jer mislim da smo pokazali već i da imamo tu kvalitetu, i ja se nadam prvo prolasku u Tokiju i onda tamo zlato. Luka, što ti očekuješ? Mnogi su... Mediji su pisali, a i dosta komentara je bilo, presudio nam je onaj poraz od Španjolske, da smo to pobijedili, onda bi već bili u Tokiju. Je li to bila jedna od loših utakmica ove generacije i kako ti gledaš na Tokiju unaprijed? Pa sigurno, to je bila možda i najlošija napadački sigurno utakmica od kad sam ja u reprezentaciji. Podbacili smo u potpunosti, međutim, šta je tu, je to je sport, idemo dalje i kažem, slažem se s Lorenom, idući zadatak i najbitnije je plasirati se, a tamo ja vjerujem da hoćemo, i tamo kad dođemo moramo biti, moja nekakva želja je da budemo najbolji što možemo biti, i slažem se s njim da moramo sanjati i željeti da osvojimo to zlato i vjerovati u to, a mislim da to možemo. Dobro, dečki, ništa, eto, bilo je zanimljivo, hvala vam na odazivu, nemam što drugo nego vam poželjeti sreću prvo sutra s Mladosti, drugo u Ligi prvaka idući tjedan, a treće onda i s reprezentacijom u tim kvalifikacijama, i nadajmo se u Tokiju. Hvala. Lijep pozdrav, dečki. Pozdrav.